Sura 75. El-Qiyama. Smak svijeta. Spuštena u Mekki. 40 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kunem se danom kada smak svijeta nastupi i kunem se dušom koje sebe kori. Zar čovjek misli da kosti njegove nećemo sakupiti? Hoćemo. Mi možemo stvoriti jagodice prsta njegovih ponovo. Ali čovjek hoće dok je živ da griješi, pa pita kada će smak svijeta biti. Kad se pogled od straha ukoči i mjesec pomrači i sunce i mjesec spoje, tog dana čovjek će povikati kuda da se bježi. Nikuda. Utočišta nema. Toga dana bit će gospodaru tvome prepušten. Toga dana čovjek će o onome što je pripremio, a što propustio, obaviješten biti. Sam čovjek će protiv sebe svjedočiti. Uzalud će mu biti što će opravdanja svoja iznositi. Ne izgovaraj Kur'an jezikom svojim da bi ga što prije zapamtio. Mi smo dužni da ga saberemo da bi ga ti čitao. A kada ga čitamo, ti prati čitanje njegovo, a poslije mi smo dužni da ga objasnimo. Uistinu, vi ovaj prolazni svijet volite, a o onom drugom brigu ne vodite. Toga dana će neka lica blistava biti, u gospodara svoga će gledati. Toga dana će neka lica smrknuta biti, tešku nevolju će očekivati. Pazi! Kada duša dopre do ključnih kosti i vikne se, ima li vidara? I on se uvjeri da je to čas rastanka i noga se uz nogu savije. Toga dana će gospodaru tvome priveden biti. Nije vjerovao, nije molitvu obavljao, nego je poricao i leđa okretao, a onda svojima bahato odlazio. Teško tebi, teško tebi. I još jednom teško tebi, teško tebi. Zar čovjek misli da će sam sebi prepušten biti, da neće odgovarati? Zar nije bio kap sjemena koje se ubaci, zatim ugrušak kome on onda razmjer odredi i skladni mu lik učini, i od njega onda dvije vrste, muškarca i ženu stvori? I zar taj nije kadar mrtve oživiti?